Dobar dan, veliki pozdrav svima. Moje ime je Marija i dobrodošli na YouTube kanal Aura Centra. Ono što ću vam u današnjoj temi reći, biti će jedno od onih jednostavnijih rješenja liječenja hemeroida. I mi kada govorimo o samim hemeroidima, govorimo o onim otečenim, bolim krvnim žilama koje se nalaze na donjem dijelu rektuma ili anusa. Te žile su tamo normalno prisutne, međutim, kada se iz raznih razloga, naravno, same krvne žile upale, dolazi do onoga što se puno puta ljudima događa, a to su upravo da vene postanu proširene, budu pod pritiskom, slično nešto i kao proširene vene na nogama. I upravo ćemo u danjoj emisiji govoriti jedno od onih jednostavnih prirodnih rješenja kojima vi možete riješiti ovaj sami problem. Ukoliko ste prvi puta na YouTube kanalu Aura Centra i želite redovito primati informacije koje se tiču zdravlja, liječenja, rehabilitacije, molim vas ovdje dole ispod videozapisa, pretplatite se na naš YouTube kanal. I prije svega što vam želim reći, najčešći uzrok nastanka hemeroide su naprezanje kod crijevne peristaltike, odnosno pokreta crijeva. Dodatni elementi puno puta koji mogu uzrokovati same hemeroide su i trudnoća i nasljedstvo, čak bi rekli starenje, kronični zatvor, ponekad ljudi imaju proljev, dugotrajno sjedenje, analne raznorazne infekcije koje kasnije mogu uzrokovati nastanje samih hemeroida. Oni kao takvi mogu biti vanjski i unutarnjeg tipa i na kraju krajeva najčešće izbijaju ispred tog anusnog kanala ili na vanjskom analnom otvoru. Mi što znamo i zapravo ljudi koji su prošli same hemoroide ili možda ih imaju čak bi rekli u kroničnom tijeku, znaju koliko to neugodno biva za normalno funkcioniranje, normalno sjedanje, zapravo generalno nekakav normalan način života znaju itekako ometati. Zato ću vam preporučiti prirodno liječenje kojima isto tako istraživanja jako lijepo pokazuju da mogu pomoći kod ovoga problema. Postoji jedna biljka koja se naziva Collinsonia korijen ili kameni korijen. To je višegodišnja biljka s mirisom nalik limunu, a potječe iz slične skupine biljaka kao što je metvica. Iako se naravno što se tiče samog ovoga kamenog korijena može koristiti zapravo svi dijelovi ove biljke, korijen se najčešće koristi i vjeruje da nudi najmoćnije blagodati. On kao takav se može koristiti u tabletama, u tinkturama, kapsuliran ili čak u čaju i pokazuje iznimne blagodati u smirivanju ovih simptoma vezanih uz same hemeroide. Ukoliko vam nije problem, pokušajte pronaći, biljka se naziva kameni korijen, definitivno je jedna od onih preporučenih biljaka za prirodno liječenje samih hemeroide. Vi ukoliko ste prvi puta na YouTube kanalu Aura Centra i naravno želite i potrebni ste naravno stručno vođenog medicinskog liječenja za sve bolesti koje se tiču fizikalne terapije i rehabilitacije i želite stručno adekvatno educiranje o zdravom načinu života i zdravoj prehrani, kontaktirajte naš Aura Centar na ove naše brojeve telefona u Hrvatskoj, kontaktirajte naš Aura Centar na ove naše brojeve telefona u inozemstvu. Posjetite našu internetsku stranicu i na kraju krajeva dođite kod mene u ordinaciju gdje ću se ja potruditi izliječiti vaše oboljenje. Hvala lijepo što me pratite do druge teme, ja vam želim lijep i ugodan pozdrav.